U Novigradskom centru za manifestacije i kulturu održano je svečano potpisivanje ugovora o dodjeli financijskih sredstava Istarske županije za projekte i programe udruga i drugih neprofitnih organizacija u okviru programa javnih potreba u kulturi. Ugovore s predstavnicima udruga potpisao istarski župan Boris Miletić uz prisustvo pročelnika kabineta župana i pročelnika za kulturu i zavičajnost Vladimira Torbice. Javni natječaj proveo resorni upravni odjel za kulturu i zavičajnost, a odlukom županijske skupštine udrugama i drugim neprofitnim organizacijama dodijelit će se 2 milijuna i 229 tisuća kuna, dok je ustanovama, pojedincima i jedinicama lokalne samouprave u prvom krugu natječaja Istarska županija već dodijelila 1 milijun i 650 tisuća kuna, te ukupna vrijednost programa javnih potreba u kulturi za ovu godinu 3 milijuna 879 tisuća i 300 kuna. Na natječaj za udruge i druge neprofitne organizacije podnesena su 142 prijedloga, od kojih će se financirati 62. U prvom krugu, nakon usklađenja, ugovore potpisuje 30 udruga. Prisutnima se uvodno obratio istarski župan Boris Miletić. Doista čestitam i zahvaljujem našim udrugama koje baštine kako našu tradiciju, našu baštinu s jedne strane, ali s druge strane vidimo da imaju i udruga koje se bave novitetima, budućnošću. Držim da je kultura nešto što nas kao ljudska bića razlikuje od ostalih i da to doista treba podupirati, zato županija to i čini. Po prvi puta sredstva je dobila udruga Babucera iz općine Lanišće, koja se bavi zaštitom i revitalizacijom mjesta Brgudac. Ovom prigodom znači potpisujemo ugovor za projekt izložbe starih fotografija i starih predmeta koje će se održati, znači ovo ljeto 27.8. će biti otvorenje u sklopu manifestacije 80. godine obilježavanja osnivanja prve istarske partizanske čete. Tako da bi to sve zajedno okrupnili, tako da bude veći broj ljudi i to sve, i sve skupa vas pozivam da dođete lijepo na Čičarivu. Pročelnik Torbica drži da je istarska kulturna scena izuzetno bogata, zahvaljujući udrugama koje su i u doba pandemije uspjele nastaviti s cijelim nizom kvalitetnih programa i projekata. Iz toga je ove godine više sredstva dodijeljeno udrugama nego institucijama. Institucije su dobile iz programa javnih potreba oko 40%, udruge oko 60%. Znamo da je iza nas 2 godine neugodno COVID-a, znamo da su udruge i ljudi koji rade u njima u vrlo teškoj situaciji. To je jedna mala pomoć od strane Istarske županije kako bi se ti kvalitetni projekti dalje održali. Nakon potpisivanja ugovora, župani i potpisnici ugovora obišli su i upoznali se s radom Centra za manifestacije i kulturu, čiji je osnivač grad Novigrad.